Roda ove godine malo kasni. Od ponoći pa na ovom bilo je dosta mirno. Mi smo došli jutro sa smjenu, zatekli smo ekipu koja je odradila, kako je inače rade dežurne službe, cijelu noć. Nisu imali posla, kod nas to nije baš na sreću, ali riječ je o porođajima, sretnim događajima. Ostavili sam dvije rodilje u rađoni koje će danas biti porođene pod datumom prvi, ali to je tek čekamo da se dogodi. Ovakva situacija je, kaže dr. Vlajnić, bila očekivana. Imamo pad porođaja, završili smo godinu sa 919 porođaja, od toga smo imali 9 puta blizance, znači malo veći broj djece od porođaja. Nažalost, već dugi niz godina kontinuirano imamo pad porođaja iz godine u godinu, tako da smo i ovu godinu završili sa nekih 24 porođaja manje nego lanjsku. Koja je, jednako tako, bila po statističkim brojkama lošija od prethodne. Ali, nažalost, to je očekivana priča, posebno u ovim krajima u Slavoniji, gdje se ljudi dosta iseljavaju, odlaze mladi ljudi, tako da taj broj porođaja teško da će se popraviti. Dok je u nekim europskim zemljama, ali i svijeta, pandemija koronavirusa donijela određeni baby boom, takva situacija, kaže, kod nas nije bila. Čak smo imali jednom momentu veći broj porođaja prije 2 godine, ali to je bilo vrlo, vrlo mali broj, statistički beznačajan. Tako da ni tad nismo očekivali da će to biti nekakav trend koji će se nastaviti. Možda je korona doprinijela pri tome da se ljudi malo više druže, budu po kućama, pa je to je dobra stvar te korone valjda bila. Prisjetio se i nekih boljih dana kada su dnevno u Slavonsko-brodskoj bolnici imali više od 10 porođaja. Slavonski Brod je bio centar za porođaje u bivšoj Jugoslaviji i tad su se porađali djeca iz Bosanske Posavine. Tih godina je bilo čak do 2500 porođaja u ovoj bolnici. Takvi trendovi su u svim bolnicama u Hrvatskoj, znači te brojke su se doslovno spustile ispod 50%. Znači, rekao sam brojku koja je za ovu godinu, kad porodice sa tih 2500 govori vam to sve što otprilike očekujemo u budućnosti. Dio tih naših sugrađana koji žive u Bosanskoj Posavini došao u Slavonski Brod poslije Domovinskog rata i koliko sam ja sad shvatio, taj dio tih ljudi nažalost je napustio tražeći sreću u Europi. A kako do toga ne bi došlo, govori, potrebne su određene promjene u društvu. Očigledno da je potrebna daleko veća društvena akcija da bi se povećao broj porođaja u našim krajima. Nažalost, Slavonija je bila od davnina poznata po tome da se relativno malo djece rađalo i da smo imali sreću da smo imali bazene iz kojih smo uvozili nove ljude, nove stanovnike. Takih bazena više nema. Nema ih ni u Srbiji, nema ih ni u Bosni, nema ih ni u Hrvatskoj. Istraživanja pokazuju kako je hrvatsko stanovništvo sve starije, trend je to koji traje već dugi niz godina. Sve je to lijepo kad imate statistike koje govore o tome da se broj ljudi koji traže posao smanjuje zato što ih nema. Da smanjuje se broj ljudi koji traže nekakav drugi prostor jer ih jednostavno tržištu nema. Znači nemate potrebu za nekakvim jednosmjenskim radom u školama kad više nema 3 razreda, ima 1 razred. Ali to nisu lijepi pokazatelji. To su pokazatelji tome da ćemo relativno skoro u budućnosti imati drugo značenje, veće socijalne probleme nego što imamo sada. Na mladima svijet ostaje, mladih treba. A sve počinje prvim plačem u majčinu naručju.